Bok svima, ja sam Stela i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas vam donosim drugi dio swatcheva Golden Rose Velet Matte ružava. Zadnji put sam imala 7 nijansi, ovaj put će video biti malo kraći, vjerojatno, zato što ih imam 6. Mogu reći da mi se ove nijanse puno više sviđaju, nekako su više po mom ukusu. Ima još nijansi koje nisam isprobala, koje vjerujem da neću ni isprobati, zato što jednostavno nisu neke koje bi ja nosila. Na blogu sam vam napisala već post, klasična recenzija, opet sa swatchevima, na usnama, ono, iz bližeg, iz daljeg, i sa swatchevima na ruci, naravno. Ništa, vidimo se idući put i hvala na gledanju. Ćao!